Da još malo relaksiramo stvar, dakle neko je ovdje govoreći da li o vrtiću ili odmaralištu rekao kako preko dece mi pokušavamo da nateramo roditelje da se učlanu u Srpsku naprednu stranku. Verujte da to ne radimo jer smo puni, nemamo više ni jedno mjesto. Kao šik. Nemamo više ni jedno mjesto.